Ne znam je li neko pratio šta se ovdje dešavalo. Mislim da je ovo apsolutno najgori slučaj odmazde i SLAPP tužbi protiv jedne osobe u smislu posljedica koje su imale na njegov život i na njegov zdravlje i na život njegove obitelji koje je zdravlje u svakom slučaju potpuno devastirano. Znači, Hrvoje Zovko, zaposlenik javne televizije 20 godina, bio je novinar, reporter, urednik unutarnje politike, znači pokazuje koliko je poslodavac kroz 20 godina imao povjerenja u njegov rad. U lipnju 2018. godine je postao predsjednik Hrvatskog novinarskog društva. Hrvatsko novinarsko društvo, napisala sam da je najznačajnija strukovna organizacija, da izbjegnem napisati da je jedina, iako faktično je jedina, koja je dosta utjecajna, koja se u okviru poslova koje radi potpuno legitimno između ostalog bavila i situacijom na javnom servisu, odnosno na HRT-u, koji svi mi plaćamo, o kojem se imamo pravo govoriti, o kojem se imamo pravo iznositi mišljenje, o kojem se troši javni novac i postoji potpuno nesporan javni interes za apsolutno sve teme koje se tiču poslovanja HRT-a. Uglavnom, situacija je krenula lagano nakon što je postao predsjednik HND-a, međutim krenula je vrlo ozbiljno nakon što je HND u rujnu 2018. godine izdao priopćenje za medije koje se odnose na posljednje afere tada na HRT-u, a najznačajnija je bila, što je par dana prije toga puknulo u javnosti, da je dio zaposlenika HRT-a na crno dilao kartama za svjetsko prvenstvo koje je bilo te godine, ne znam gdje je bilo, u Rusiji. I mislim da je Drago Ćosić. I to je baš bilo ono vrlo ozbiljna afera i jako velika sramota, mislim, stvarno velika sramota, jer se to saznala i u FFIB, kako se zovu sve te muške organizacije. Uglavnom, HND je izdao priopćenje o tome, problematizirao je to, problematizirao je cenzuru u programu, problematizirao je zabranu javnog govora novinara HRT-a i uglavnom to je proizvelo dodatan pritisak na Hrvoja Zovka od strane njegovih nadređenih, koji je krajem rujna, znači 2018. Podnio ostavku na tadašnje mjesto na kojem je radio, i mjesto izvršnog urednika na HTV4, znači nije dao otkaz, nego je podnio ostavku na tom mjestu i planirao nastaviti raditi na svom dotadašnjem radnom mjestu novinara. Uglavnom, u svojem pismu ostavke, koje je poslao svojoj nadređenoj urednici, je napisao da ostavku između ostalog podnosi zbog nemogućnosti izbora svojih suradnika i zbog kontrole sadržaja koje je izložen. I to je napisao u e-mailu urednici, nakon čega je pozvan na sastanak kod te urednice gdje je izbila svađa, u kojoj je bilo prostih riječi i sa jedne i sa druge strane. Kao što to svi koji surađuju s medijima znaju da nije nikakva rijetkost u redakcijama. Uglavnom, urednica ga je prijavila svojima nadređenima za navodno zlostavljanje, prijetnje, fizičko ugrožavanje, verbalno zlostavljanje i ne znam za sve što ne. I on je vrlo brzo dobio, bez mogućnosti, bez da ga je iko zvao da s njim razgovara, bez da niz drugih stvari su napravili koje su trebali napraviti, dobio izravni otkaz ugovora o radu, kojemu je saopćen medijskim priopćenjem. Znači, doslovno je od kolega koji su u redakcijama dobili priopćenje HRT-a saznao da je dobio izvanredan otkaz. I to je uzrokovalo jako veliki javni interes i javilo mu se X medija koji su ga i kao predsjednika HND-a i kao, ajmo reći, visoko rangiranog zaposlenika HRT-a željeli s njim razgovarati o stanju na HRT-u. I on je tu sada dao, mislim da se radilo o 4 intervjua, u kojem je rekao da su ga tražili da izvještava samo o SDP-u, a ne o HDZ-u, da je ostavku podnio zbog nemogućnosti biranja gostiju i tema zbog cenzure, da je razlog otkaza bio da ga ponizi izvještaša,
i da je to uglavnom poruka svima drugima. Ako to možemo napraviti predsjedniku HND-a, možemo to napraviti i bilo kome od vas, ako se ne budete ponašali onako kako se od vas očekuje. U roku od, vidite koliko je tu, 3 dana, prvo je znači dobio izvanredan otkaz, onda je protiv njega podnesena tužba za naknadu štete zbog povrede ugleda HRT-a na iznos od 250.000 kuna, pa privatna kaznena tužba isti dan za kazneno djelo klevete radi istih informacija koje su obuhvaćene ovom parnicom od 250.000 kuna. Pa isti dan parnica radi isplate u kojoj su tražili, ja mislim, oko 15.000 kuna s kamatom i troškovima, jer navodno poslodavcu nije vratio neku opremu koju je bio dužan vratiti kad je dobio otkaz, što je pravomoćno dokazano da nije istina, pa ću sad reći da nije bila istina. I 3 dana kasnije tužbu za naknadu štete protiv HND-a i Sanja Mikleušević-Pavić, isto zbog povrede ugleda HRT-a, zbog onog priopćenja iz rujna, ponovno na iznosu 250.000 kuna. On je pokrenuo postupak radi nedopuštenosti izvanrednih otkaza. U rujnu 2020. godine je vraćen na posao, znači odluka je pravomoćno utvrđena kao nedopuštena. Početkom 2021. znači 3 mjeseca nakon što se vratio na posao, je dobio novu odluku o otkazu zbog navodnog psihičkog i fizičkog uznemiravanja kolegice koje se navodno dogodilo 3 godine ranije, iako žrtva to nikada nije prijavila. I HRT je pored toga pokrenuo, napisala sam 20-ak skromno, ali mislim da je bilo bliže 30-ak postupaka za naknadu neimovinske štete protiv skoro svih, rekla bih, nakladnika medija u Hrvatskoj i novinara. Samo protiv Indeksa se radilo o 6 postupaka, a za članak o otkazu Hrvoja Zovka tužbeni zahtjev glasi na 200.000 kuna. Uglavnom, svi njihovi postupci su bili toliko mislim, meni je to usmeno i govoreno, da se razumijem, tako da su mi ljudi koji su tada bili na HRT-u vrlo jasno komunicirali o čemu se tu radi i nije to bilo nikakvog skrivanje da bi se radilo o slepu, zastrašivanju, osveti ili bilo čeg slično. Cijela poanta je bila protiv njega pokrenuti maksimalan broj postupaka koji su u tom trenutku mogli pokrenuti, neovisno o potencijalnom ishodu tih postupaka, tražiti u tužbenim zahtjevima što veće iznose novaca, tako da on po mogućnosti ne može plaćati troškove. Uglavnom, dovesti ga do razine da je profesionalno ugrožen, znači bez posla, znali su da nema posao i da nema nikakva primanja, da je profesionalno ugrožen, da je egzistencijalno ugrožen, tužbom protiv HND-a je zapravo i njegova profesionalna reputacija dovedena u pitanje. Pokretali su postupke i protiv svih medija koji su eventualno stali njemu u obranu. Pored toga su izdavali javna priopćenja i gospodin Bačić, tadašnji ravnatelj HRT-a, je javno govorio da je zlostavljač i nasilnik prema ženama, da prijeti i da je koristi verbalno i fizičko nasilje. I to su sve radili, dakle, sa svrhom da on izgubi i bilo kakvu moralnu potporu koju je dobivao od svojih kolega, od svojih prijatelja, od svojih obitelji, da počnu sumnjati u njega i tako dalje. Mislim, koliko je to bilo ozbiljno, do koje razine je išlo je da je gospodin Plenković javno ponovio te tvrdnje na jednoj pres konferenciji. Širili su pored toga lažne informacije koje stvarno nikada nisu potvrđene, da je zlostavljao i brojne druge žene, tukao ih i tako dalje. Uglavnom, sve je bilo usmjereno da ga se potpuno uništi i osobno i profesionalno i egzistencijalno, što je u konačnici stvarno dovelo do vrlo ozbiljnih, do hospitalizacije, do vrlo ozbiljnih zdravstvenih problema koji danas liječi i tako dalje. U postupcima su dokazivali svoje tvrdnje prijedlozima da se saslušaju zaposlenici HRT-a koji naravno kako će zaposlenici svjedočiti nego u korist poslodavca, pogotovo, odnosno barem većina njih.
Što se tiče obrane, mislim, s obzirom da se radilo o tužbama koje zovemo slepom, ne pričam sad o radnim sporovima, nego o drugim sporovima, u smislu obrane pravo, mislim, je naravno uvijek je bitno, ali nije bilo toliko bitno da se radilo o neosnovanim postupcima. Međutim, njih je bilo toliko i toliko su utjecale na njegovu javnu percepciju, na njegovo zdravstveno stanje i na sve, da je bila procjena da je najbitnije od svega, i to je ono pitanje konteksta o kojem smo pričali na početku, da je bitno javno potpuno razotkriti to što rade, i ne samo javno razotkriti to što HRT radi, nego i u svakom postupku doslovno se u prvom dijelu odgovora na tužbu ili šta smo već pričali, detaljno objašnjavati koji su točno događaji prethodili tome što se sada dešavalo, odnosno pokazati sudu širi kontekst svih tih postupaka koji su bili pokrenuti. Što se tiče samog prava, radilo se o temeljnim standardima slobode izražavanja, odlukama Europskog suda za ljudska prava, radilo se uglavnom i o vrijednosnim sudovima, što opet nije bilo teško dokazati. Imali smo puno izvješća međunarodnih organizacija o stanju sloboda na HRT-u i o političkom utjecaju na javni servis. Imali smo medijske izvještaje, odnosno medijske priloge iz hrvatskih medija o stanju na HRT-u. Imali smo javne izjave novinara HRT-a o cenzuri, dokaze o prosvjedu novinara HRT-a ispred zgrade HRT-a radi cenzure, njih je najviše smetala ta riječ. Cenzura, znači sve to što su oni njemu stavljali na teret u samom postupku smo više manje bez problema dokazali. Epilog toga je da je HRT u konačnici izgubio sve postupke i radne koje je on pokrenuo i sve postupke koje su oni protiv njega pokrenuli. U odnosu na druge medije protiv kojeg su pokrenuli tih 20 ili 30 postupaka, u konačnici su ih sve povukli. Šteta za sve nas koji plaćamo pristojbu je sad vjerojatno negdje oko $500.000 kuna, koliko je zaostalih plaća koje su mu morali isplatiti i sudskih troškova koje su mu morali nadoknaditi i odvjetničkih troškova koje su plaćali svojim tadašnjim punomoćnicima. Tako da bih rekla da se i tu radi o dosta ozbiljnoj šteti i u konačnici da je to, mislim, u odnosu na HRT njima je to stvarno eksplodiralo doslovno u lice. Mislim da je to bio jedan od dobrih predmeta na kojima se radila kampanja podizanja svijesti u javnosti o tome šta su slepovi, čemu služe i kako izgledaju u praksi. I u konačnici, osim za Zovka koji je tu pretrpio apsolutno sve žrtve koje neko može pretrpiti, je to za hrvatsko društvo vjerojatno bilo i dobro, smo osvijestili puno stvari koje možda nismo prije znali.